Najbolje se lično uvjeriti kakve ko ima potrebe i sa kakvim se poteškoćama u radu suočava. S obzirom na veliki broj korisnika, djeci svjetlosti potreban je još jedan dodatni prostor. U to smo se i sami uvjerili, a u sve ovo su se uvjerili predstavnici gradske uprave prilikom posjete ove organizacije u kojoj se ne žali ni trudni vrijeme kako bi korisnicima usluga stalno bili pri ruci. Već smo obavili mnoge razgovore, svake godine je to urodi plodom i evo sad smo im upravo predstavili kako nam treba još jedan dodatni prostor u okolini da izmislimo sprave za sportske aktivnosti naših korisnika, što su na licu mjesta vidjeli da je potrebno, a ne da dođemo za neki stoj i pričamo o tome. U dnevnom centru pomoć dobija 6 odraslih osoba i 30 djece. Taj broj se iz godine u godinu povećava, pa je evidentno da je udruženju potreban još jedan prostor, kaže banjalučki gradonačelnik Igor Radojičić, napominjući da to neće biti nimalo lako obezbijediti. A ono što mi možemo da stavimo na raspolaganju su uglavnom ili novi prostor ili ako neko od korisnika napusti iz bilo kojeg razloga. A to za neke nove potrebe uglavnom nije dovoljno. Tako da na razne načine se snalazimo. Recimo imali smo sa nekim međunarodnim organizacijama zajednički projekat i u Budžaku su dva nova prostora osposobljena za dnevne centre, za neke druge potrebe, za djecu koja imaju recimo smetnje u ponašanju ili poremećenih porodica. Tu su dva nova potpuno prostora osposobljena, zato što smo imali u posjedu dva objekta, dvije kuće. Ali je nažalost broj novih prostora na raspolaganju prilično mali i dosta je korisnika. Grad će i dalje pomagati rad udruženja, kaže banjalučki gradonačelnik, jer je riječ o ljudima koji rade jako dobar posao. Gotovo se tokom cijelog dana na usluzi korisnicima, tako da to moramo imati u vidu, ističu u gradskoj upravi.